Što se tiče kongresa, ja mislim da je iz ukupnog dosadašnjeg djelovanja Demokratska partija socijalista pokazala da je odgovoran politički subjekt. Mislim da je to dodatno potvrdila i u ovih mjesec dana nakon završenih parlamentarnih izbora. Podsjetio bih vas da je postojalo mnogo zebnje i u domaćoj i međunarodnoj javnosti kako će se obaviti tranzicija vlasti u Crnoj Gori kada do nje dođe. Mislim da smo svi zajedno u Crnoj Gori pokazali da je ta zemlja bila neopravdana i da Crna Gora ima demokratski kapacitet da odgovori i ovakvim izazovima. To svakako ne bi bilo moguće da Demokratska partija socijalista sa svojim političkim kapacitetom i kao dosadašnji nosilac vlasti, koalicione vlasti, nije na pravi način razumjela poruku izbora 30. augusta. Dakle, želim da vam potvrdim da smo jako dobro razumjeli poruku, da ta poruka glasi da biračka javnost Crne Gore nije željela da Demokratska partija socijalista bude stub vlast, izvršne vlasti od 31. augusta. Prema tome, sve što sada radimo i što ćemo raditi na kongresu bit će pokušaj da crnogorskoj političkoj i društvenoj javnosti potvrdimo da smo pravilno pročitali njenu poruku 30. augusta. Dakle, ja zaista mislim da niko valjda ne očekuje, ko poznaje elementarno istoriju političkog djelovanja Demokratske partije socijalista, da ćemo polemisati sa izbornom voljom građana. Izborna volja građana je takva, a mi se moramo potruditi da potezima koje ćemo povući uvjerimo dio biračke javnosti da Demokratska partija socijalista zaslužuje da joj se povrati povjerenje. Kada će se to dogoditi, vidjet ćemo, to je jedan proces koji traži vrijeme, traži obnovu povjerenja između konkretnog političkog subjekta i biračke javnosti. I želim samo da vas uvjerim da ćemo na tragu ovog pravilnog čitanja poruke 30. augusta povući odgovarajuće poteze na kongresu koji će se, kao što ste pročitali, dogoditi negdje do polovine decembra ove godine. Nema nikakve sumnje da ćemo do tada prilježno raditi na analizi svih aspekata našeg djelovanja, programskih aspekata, organizacionih aspekata i naravno prije svega i najdublje od svega kadrovskog aspekta naše partije. Dakle, mi mislimo da je put povratka povjerenja put ubjedljivih promjena. Dakle, da se moraju preduzeti promjene koje će motivisati biračku javnost da našoj partiji povrati dio povjerenja koje nam je uskraćeno 30. augusta. Dakle, sa tom motivacijom ćemo pristupiti pripremi i održavanju kongresa, a naravno ne vjerujem da niko od vas očekuje da u ovom trenutku na 2,5 mjeseca do održavanja kongresa govorimo o tome šta će biti i konkretni potezi u našoj partiji.